Dragi gledatelji, vidjeli ste isječak iz predstave Ritam, znakovi i rep. Sa mnom je koreografkinja predstave, gospođa Sandra Banić-Naumovski, a priključit će nam se i gospodin Angel Naumovski, kreativni duo koji je možda i najzaslužniji za stvaranje ove predstave. Gospođo Banić, za početak, što moramo znati o predstavi prije nego što je krenemo pogledati? Pa ovako, u predstavu to je možda najveća specifičnost njene, da ju izvode u potpunosti gluhe osobe i teško nagluhe osobe. Dakle, ljudi sa oštećenjem sluha i to je evo prvi put koliko ja znam da je u Hrvatskoj neko napravio cjelovečernju plesnu predstavu sa osobama koje ne čuju. Ritam, znakovi, to mi je jasno, ali onaj rep iz naslova, to me posebno zanima. Aha, pa predstava je Ritam, mislim, protivno nekom uvriježenom našem mišljenju da gluhi imaju problema s plesom i tako da tu dolazi do određenih ovako poteškoća. Oni imaju jedan izniman osjećaj za ritam i stvarno u tempu su postojani gotovo nevjerojatno. Znakovi dolaze od tuda što smo većinu pokreta nekako izvukli iz znakovnog jezika koji je njima neka prirodna komunikacija za razliku od govorne. I taj smo znakovni jezik preveli u pokret. A rep? A rep je jedan dodatak jer naime gluhi zaista izvrsno kopiraju i imitiraju pokazani pokret, tako da rep je nešto što je eto tako plesni dodatak koji
kome je namjera razbiti neke predrasude da gluhi imaju i problema sa tim takvim nekim konvencionalnim vrstama plesa. Angel Naumovski, svima vam je dobro poznat. Ako pratite razne akcije i projekte koji za cilj imaju učiniti život gluhim, nagluhim osobama što ljepšim i razbiti brojne barijere, je li vas bilo teško nagovoriti na jedan ovakav projekt? Pa, u principu ni meni bilo teško nagovoriti jer u osnivanju udruge Dlan imamo u planu napraviti i plesnu predstavu. I nakon toga se mi gluhi članovi udruge dogovorili da želimo nastupiti u plesnoj predstavi kao prvi put u životu, prvi put u Hrvatskoj. I nije bilo problema u dogovoru i napraviti predstavu, jer kako neki skeptici kažu da zvuk i muzika, to je kao velika suprotnost. Prema tome, kao neki kažu da glubokom jedno osjetilja, da druga osjetilja se pojačavaju. Kao to recimo, na primjer, mi gluhi koji čujemo, neki imaju stupanj oštećenja. Neki nose slušne aparate pa mogu uz pomoć slušnog aparata ili koklearnog implantata pratiti muziku i plesati. Kao neki, kako da gluhi nemaju sluha, to je krivo jer istraživanja su pokazala da su gluhi sa par nijansi bolji od osoba za zdrava sluha u koordinaciji. To smo mogli vidjeti i sada. Mene zanima također, gospođo Banić-Naumovski, što će se događati s ovom predstavom nakon njezinog premijernog predstavljanja? Možemo li očekivati kakvu turneju? Pa nadamo se tome. Predstava je nastala u nezavisnoj produkciji, dakle u produkciji udruge Dlan. Znači vječiti problemi na sve strane. Da. U suradnji naravno sa Kulturnim centrom Peščenice i kazalištem Knap koji su nam omogućili da tamo održavamo probe, izvedemo predstavu i koji već dugi niz godina surađuju sa udrugom Dlan. Za sada je sigurno da će predstava biti reprizirana 22. ovog mjeseca, a nakon toga ćemo vidjeti sve ove Nakon toga svugdje i svaki put kad vas pozovu oni koji su vas sada imali prilike i ovdje vidjeti. Dragi gledatelji, pozorno pratite i sve ostale akcije udruge Dlan, kazalište vizualne umjetnosti i kultura gluhih. Oni vas uvijek mogu samo ugodno iznenaditi. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama.